Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. I to se dogodilo. Zoran Milanović objavio je danas popodne u Zagrebu kandidaturu za predsjednika Republike. On ide u utrku. Znamo da ide Kolakušić. Drugih službenih kandidatura za sada nema, iako u javnosti spekulira se s time da će zapravo kandidatkinja HDZ-a biti naravno Kolinda Grabar-Kitarović i da će kandidat naroda, nezavisni kandidat biti gospodin Miroslav Škoro, no njihove se kandidature tek očekuju. O ozbiljnim kandidatima za predsjednika Republike večeras u Bujici razgovaramo sa predstavnicima Hrvatskih suverenista. Pozdravljam generala Željka Sačića. Gospodine Sačiću, dobra vam večer. Večer vama i svim vašim gledateljima. Također pozdravljam i uvaženog gospodina Peru Kovačevića. Dobar večer vama i svima koji nas gledaju. Napominjem, eto, vidjet ćemo kasnije u prilogu, imamo i ekskluzivne izjave gospođe Ruže Tomašić, koje je jedan dnevni list, zapravo koju je jedan dnevni list pokušao izmanipulirati u korist Kolinde Grabar-Kitarović. To je dio te prljave kampanje, to je ta kampanja koja sadrži fake vijesti. Vidjet ćete nešto sasvim drugo od onog što ste mogli pročitati u jednom dnevnom listu. Vidjet ćemo i što kaže narod. U svakom slučaju imamo i još jedan zanimljiv prilog, ali startamo sa Milanovićem. Dobro je rekao gospodin Davor Dženero. Njemu rejting može rasti tako dugo dok šuti. Međutim, Milanović je danas, ili kako kaže Dženero, Milanović je danas napokon progovorio. Odmah je bubnuo i ostao živ. Između ostaloga rekao je da nikad nije rekao da je pošten političar ili pošten čovjek. Pogledajmo. Kao što nikad za sebe, a vi me demantirajte, nisam rekao da sam pošten političar ili pošten čovjek, to nisam nikad rekao, pa ćete zaključiti, kao što će ljudi zaključiti kakav je moj karakter. I zato sam smatrao da je bolje, ako je to moguće, da se ustavno taj izbor uredi drugčije, kao u Njemačkoj ili Italiji. Ali ja o tome ne odlučujem. Da to mislim i dalje, mislim, ali dok je ovako, stvari su došle dotle da se ja ovako moram kandidirati. Gospodine Milanoviću, Hana Tabaković, Z1 televizija, samo kratko pitanje. Koga smatrate ozbiljnijim protukandidatom, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović ili gospodina Miroslava Škoru? Tu sam pred vama da govorim o sebi i znam da neće biti jednostavno i da se ne možeš praviti hladan i da se ne možeš praviti i pričinjati i da tvojih izazivača, protukandidata, kako god da kažemo, nema, ali teško će me dobiti na taj led. Ovoga puta nemam odgovornost jedne velike, jako velike, jake hrvatske stranke koja mi je dala puno, a kojoj sam valjda ja nešto doprinjao. Tu sam sada ne sam i nikako ne usamljen, ali sva odgovornost je na meni. Eto, sada dok je šutio, rejting je rastao. Sada kada je progovorio, očekivano, za očekivati je da će rejting početi padati. Gospodine Sačiću, kako netko tko zapravo očekuje glasove birača može u nastupnom govoru kandidature reći nikad nisam rekao da sam pošten političar ili čovjek? Pa to je izvan pameti. To je znak potpune neinteligencije, jedne emotivne i intelektualne, socijalne, i to je jasan pokazatelj zapravo da mi imamo posla sa neodgovornim čovjekom koji sam za sebe kaže da nije niti pošten, niti odgovoran. Ja se nadam da hrvatski narod, da će to doprijeti do hrvatskog naroda i da će vidjeti zapravo da imaju posla sa jednim neodgovornim lakrdijašem koji je vodeći ovu vladu, nažalost, prethodnih godina, doveo Hrvatsku na prosjački štap, na zaduženja, koji nas je osramotio izvan Hrvatske. Sjetimo se samo te sage završene sa Perkovićem, Ustačem. Sjetimo se Čirilice u Vukovaru. Sjetimo se onih strašnih, silnih propusta u vezi migrantske rješavanja, migrantske krize, koliko terorista je propustio kroz Hrvatsku uopće. Sjetimo se svih njegovih
njegovih nezainteresiranosti za istinske hrvatske branitelje, a na kraju da je taj čovjek imao pameti, imao u glavi, zar bi rekao takvu izjavu, zar bi dozvolio da izgubi izbore, a zbog toga je izgubio izbore, na način kada je gospodin Klem organizirao sastanak sa hrvatskim braniteljima, da se pred njima hvastao kako je on veći ustaša od, ne znam, bilo kojeg, valja od 41. do 45. i da više Srbe mrzi od ne znam koga, i to su snimili. Naravno, zbog toga je između oslog izgubio jedan dio, hvala dragom Bogu, od tih normalnih, poštenih Srba, jer se prokazao kao određeni diskriminator, neočekivano, znači licemjer. I sad ova izjava naprosto govori da to nije ozbiljan kandidat, da hrvatski narod neće imati dileme, da će imati priliku izabrati pravog hrvatskog čovjeka, odgovornog, poštenog, koji je uvijek odgovoran bio i prema sebi, svojoj obitelji, ali i prema hrvatskom narodu, a to Milanović sasvim sigurno nije. Dobro, ja ću vas odmah pitati, a tko to po vama je? Pa mi smo imali puno razgovora, gospodin Kovačević, o tome sigurno i više. Ja sam pod dojmom, evo prije 3-4 dana smo imali priliku upoznati, odnosno jednog krasnog čovjeka, jednog gospodarstvenika, jednog hrvatskog domoljuba, iznimnog, kvalitetnu osobu, čovjeka intelektualca, gospodina Miroslava Škoru. Mi smo s njim razgovarali, hrvatski suverenisti, u jednom druženju. I ja sam uvjeren, nakon toga imao sam priliku i postaviti određena pitanja i on prema nama i sve. Ja sam uvjeren da to je čovjek sa svim onim kvalitetama koje u ovom trenutku mogu sa punom čašću, odgovornošću, dostojanstvom štititi hrvatske nacionalne interese u ovoj teškoj krizi. I taj čovjek meni, kao hrvatskom branitelju, kao osobi koja prilično stroge kriterije ima, jako kritično i autokritično razmišljam i o sebi i o drugima oko sebe, ali taj čovjek je sa odgovorima i sa svojim djelima meni uljeva nadu, i ja vjerujem sa ljudima kojima sam razgovarao svakodnevno da je gospodin Miroslav Škoro čovjek koji može dostojanstveno, odgovorno, časno štititi hrvatske nacionalne interese u ulozi predsjednika Republike Hrvatske. Ja sam u to uvjeren i hrvatski narod će biti u to uvjeren kad se on predstavi, kada ga mogu upoznati ne samo kroz njegove pjesme. Mi ga poznamo kroz njegove pjesme, ali vrlo važno je napomenuti da su njegove domoljubne pjesme, njegove budnice, njegove bile okupljalište nas istinskih hrvatskih domoljuba, kada je u procesu detušmanizacije sve što je stvaralo Hrvatsku državu u Domovinskom obrambenom ratu bilo proganjano, zatvorano. Njegove pjesme i u pogledu generala Gotovine, kada je bio nepravedno i potpuno nezakonito, vidjeli smo u bijegu od Sudemi, od Svetinje, od Mate, govore da to ne može čovjek koji u to ne vjeruje, ne može ispjevati to. On to ne može glumiti. On je zbog toga velike posljedice pretrpio. Bio je proganjan, znači lustriran unutar naših tadašnjih institucija, i vrijeme je da takvim ljudima koji su mnoge žrtve podnijeli dade hrvatski narod povjerenje, a on će sasvim sigurno vratiti Hrvatskoj iz Domovinskog obrambenog rata onaj žar koji su Hrvati tih godina, kad su žrtvovali živote, zdravlje, dali sanjajući bolju Hrvatsku. Ja vjerujem da ćemo kroz njega u prvom koraku ostvariti tu Hrvatsku, a u drugom hrvatski suverenisti u Hrvatskom saboru konačno vrati dijete materi. Gospodine Kovačeviću, vratimo se sad mi na Milanovića. 2014. godine obezvređivao je funkciju predsjednice, odnosno predsjednika Republike. Govorio je da se nikada ne bi kandidirao. Tražio je da se predsjednik bira u parlamentu. I sada je na neki način pljunuo sam sebi u usta. Pa upravo tako. Znači, 2014. godine Zoran Milanović je bio u Mariji Bistrici i jedan od nekoga je oslovio kao predsjednika Republike. Milanović je njemu odgovorio, ali ja to nisam i nikad neću biti. Znači, toliko o vjerodostojnosti Zorana Milanovića. Dobro, ja vjerujem da je u pravu da nikad neće biti.
Tu je u pravu, je u pravu da nikad neće biti, ali ovo samo govori o njemu, ovaj, koji je 2014. govorio jedno, sad 5 godina nakon 2014. govori sasvim drugo. Zašto? Zašto se on odlučio ići u utrku, a i sam ne vjeruje u funkciju, ne vjeruje u ovlasti i zapravo htio je da se predsjednik bira u parlamentu? Upravo je to htio. Mislim, ovdje treba odmah otvoreno reći. Hrvatski... Možda, ajde, razlog je jer misli da će moći spavati do 12. Vjerojatno da, jer je neko od njegovih suradnika rekao da on spava do 11, a znamo kakva je vlada. Gledajte, hrvatski narod se probudio. To su dokazi izbori za Europarlament. I hrvatski narod ne podržava više niti politiku vodstva HDZ-a, niti vodstva SDP-a. Činjenica da Zoran Milanović govori, ne znam o kojom to jako je stranci, govori SDP-u, kad je SDP na ovim izborima za Europarlament dobio jedva 200.000 glasova, dok je prije 2014. godine imao skoro 300.000 glasova. Podržat će ga i Amsterdamci da, i pametni. Budem vam ja jednu cjelovitu analizu možda dao, koja govori da se hrvatski narod probudio i hrvatski narod više ne vjeruje lažima i obmanama bilo vodstva HDZ-a, bilo vodstva SDP-a. Što je rekao kolega Sačić, Zoran Milanović će ostati upamćen kao jedan od najgorih predsjednika vlade koje je Hrvatska ikad imala. Absolutno. Upravo na valu tog nezadovoljstva hrvatskih građana, želje za promjenama, je sadašnja predsjednica 2014. u prosincu dobila predsjedničke izbore. Upravo na tome valu velikog nezadovoljstva i velikih neuspjeha vlade Zorana Milanovića. Vi hoćete... I sad se Zoran Milanović nudi kao mesija. Ma kakva je on mesija? Kakav je mesija Zoran Milanović, kad znamo šta je napravio za te 4 godine vladavine. On je imao najveću podršku kad je dobio parlamentarne izbore, ali znamo šta je napravio i nije ništa napravio. Koliko je afera ta vlada imala? Koliko je on putovao privatnim zrakoplovom za svoje službenim zrakoplovom za svoje privatne potrebe? Mislim, narod nije glup da ne zna... Podsjetit ćemo, imamo puno arhivu toga. Imamo puno arhivu, a i kod vas u emisijama puno govorili o tome. Imam arhivu, da. Spreman sam ko zapeta puška. Bolje nego arhiv hrvatski. Da, ali dajte mi recite, samo mu treba izvlačiti. Evo, čak i ljevičari nisu baš oduševljeni njegovom kandidaturom, pa je Denis Kuljiš prenio na svom Facebooku komentar Davora Hujića. Kaže... da Milanovića je nazvao, to je zapravo bila i svjetska statistika svjetskih respektabilnih magazina, da je Milanović bio jedan od najneuspješnijih premijera koje je Hrvatska ikad imala, a bio je među najneuspješnijim premijerima svog vremena u Europi. Dokazani nesposobnjaković, to sad citiram Davora Hujića, produžio je recesiju za 4 godine, udvostručio je javni dug, divljački je dizao poreze i multiplicirao birokraciju. Za vrijeme Zorana Milanovića, dragi gledatelji, 150.000 radnih mjesta izgubljeno je u Hrvatskoj i zbog toga su mladi ljudi u njegovo vrijeme počeli masovno iseljavati iz zemlje. Sami ste rekli, prije nego je došao na vlast, imao je 60% podršku za provođenje reformi, a napravio je ništa. Sad ako ga Hrvati izaberu, možda uspije opet nadmašiti sam sebe u svemu tome. Gledajte, moramo odmah jasno reći. Između politike Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića i sadašnje predsjednice nema nikakve razlike. To je jedna sve ista politika koju ovaj narod više ne prihvaća. Ovaj narod tu politiku njihovu ne prihvaća i on neće dopustiti da se cementira situacija, da se i dalje mijenjaju vodstva HDZ-a i SDP-a, da eksperimentiraju u Hrvatskoj, a znamo kakva je nam je situacija. Narodu je pun kufer svega toga i na ovim izborima za Europarlament je to pokazao i sad će biti izabran ko? Neko ko je kandidat naroda. Ja ovdje moram reći jednu stvar. Ko je kandidat naroda? Gledajte, ja sad mogu reći ono što sam i razgovarao, general Sačić je rekao, ovi danas sam opet bio sa gospodinom Miroslavom Škorom, on će uskoro i službeno objaviti svoj kandidaturu. Ali on će biti nezavisni kandidat kojeg vi kao suverenisti podržavate. Mi ćemo službeno ga podržati. Da, prepoznali smo ga. A on je u biti kandidat hrvatskog naroda. Jer hrvatskom narodu, on je nezadovoljan ovom politikom, tu nema nikakve razlike. Danas bi komotno Zoran Milanović, kako vodi politiku Andrej Plenković, mogao biti predsjednik HDZ-a. Komotno, nema nikakve razlike. Ista varijanta je ta, da bi Andrej Plenković danas mogao biti predsjednik SDP-a.
kakva je razlika? Nikakva. Tako bi bila i predsjednica mogla biti. Prema tome, narod je to prepoznao. Da, a dajte mi reći zapravo ono što mi je zanimljivo. Može li se dogoditi scenarij sličan onome o kojem ste vi govorili? Zbog nezadovoljstva dobrim dijelom politike vlade Zorana, politikom vlade Zorana Milanovića, Josipović je izgubio izbore. Može li Kolinda zbog nezadovoljstva naroda politikom Andreja Plenkovića isto tako izgubiti izbore, naravno u varijanti da pobijedi treći kandidat? Tako je, gledajte, to su se uvijek pokazivali. 2014. europarlamentarni izbori su dali smjernicu kako će se događati na parlamentarnima i predsjedničkim izborima. Tako se i ovdje događa situacija. Znači, stvar je više nego jasna. Da, predsjednica ima minimalne šanse, jer ona ima podršku HDZ-a, a podrška HDZ-a je bila 244.000 glasova birača, dok je 2014. bilo 384.000. Prema tome, tu je već jedan dio silazne putanje i HDZ-a i SDP-a, iako ih je Don tu pomilo, pa imaju svaki po 4 mandata. Naime, ako se gledaju izbori 2014. nakon tih izbora predsjedničkih, odmah su bili parlamentarni i te izbore koje je dobio HDZ. Upravo na valu nezadovoljstva politikom Zorana Milanovića, predsjednica je to shvatila i dobila je izbore predsjedničke. Nakon toga su išli parlamentarni, gdje je HDZ dobio i 2015. i 2016. godine. Upravo na tragu ovoga sad će se događati u Hrvatskoj nova situacija, da će HDZ i SDP opet padati zahvaljujući radu svoga vodstva, a da će isplivati neko iz naroda. A to u ovom slučaju može biti jedino i je Miroslav Škoro. Ok, generale, idemo na prilog, jer ćete sigurno dobiti inspiraciju za dalje. Imamo još jedan zanimljiv prilog. Vidjeli smo u uvodnom dijelu Zorana Milanovića. Izabrali smo zapravo najzanimljivije. Puno je on danas govorio, ništa nije rekao i to je njegov prvi nastup. To je naš zaključak, osim što je rekao da nikad nije bio pošten ni političar, ni čovjek. A to smo znali i bez da nam on kaže. Idemo sad na prilog kolegice Mateje Jozelić, koji analizira jednu drugu priču. Priču o Kolindi Grabar-Kitarović i njenoj velikoj želji za sjajnim odnosima s Aleksandrom Vučićem i Miloradom Pupovcem. Cijela Hrvatska još uvijek govori o do sada najvećoj provokaciji notornog Milorada Pupovca, koju je izrekao s parlamentarne govornice prošli tjedan. Pozivam DORH da čuje što sam rekao. Ja sam ratni zločinac. I dok je većina u Hrvatskom državnom saboru šutke pognula glave, povampirenom šefu SDSS-a jedini se, kako treba, suprotstavio suverenist Hrvoje Zekanović. Slušam tu gospodina Milorada, koji je zaboravio što je Stanimirović pisao i govorio u okupiranom Vukovaru. Među ostalim, upravo na dan pada Vukovara 1991. godine, on je rekao, kad je pala Vukovarska bolnica, pao je posljednji ustaški bastion u Vukovaru. A on je bio i okupacijski gradonačelnik grada Vukovara. Dakle, u službi četničke, velikosrpske, agresorske politike. I to je naš Milorad zaboravio. I oči su mu pune suza kada govori o Jasenovcu, a kada govori o Vukovaru i o relativiziranju zločina, onda se usudi ovdje, sa ove govornice u Hrvatskom saboru, relativizirati Domovinski rat. I već sam prije spomenuo, a opet ću danas napomenuti, gospodin Milorad Pupovac nikada u svom životu nije izgovorio te dvije riječi, Domovinski rat. Ne usudi se. Jer ga ne prizna. Pupovac u Hrvatskoj može raditi što god hoće, jer je u hrvatsko-srpskoj koaliciji s Andrejem Plenkovićem. Na razočaranje mnogih birača prema ekstremnom srpskom zastupniku, sve je popustljivija i predsjednica države. Prvo mu je pisala protestna pisma, da bi na kraju, na njegov božićni miting, poslala i zaslanicu. Prije dvije godine predsjednica je nazvala ovaj domjenak političkim mitingom. Smatra li predsjednica još uvijek da je ovo politički miting? U ime predsjednice ja ne mogu to odgovoriti. Kao što sam danas rekla i pozdravila u ime predsjednice, a to je zadovoljstvo pribivati na ovome tradicionalnom božićnom okupljanju. Kolinda je na rukoljub otišla i kod Porfirija, poznatog po pjevanju četničkih pjesama i slavljenju Popa Đujića.
Ipak Kolinda je svoje birače najžešće naljutila ugošćavanjem pročetničkog predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Zagrebu. Umjesto da prizna pogrešku, ona i dalje ustraje u tome da je bila u pravu. Mnogi me i danas pitaju da li je Vučićev posjet bila greška. Žalim li zbog toga? Ne, ni malo. Ne, ni malo. Ne, ni malo. I opet bih ga pozvala. Zekanović je i Kolindi rekao što je ide. Ta dogodilo se ono šepurenje s Vučićem po Zagrebu kada je udovice Domovinskog rata i hrvatske branitelje nazvala marginalcima. Dakle, ja spadam u te marginalce i upravo zbog tih njezinih izjava i njezinih postupaka ne možemo podržati. Rekao bi da je Kolinda Grabar-Kitarović zaboravila da je nju izabrala jedna konzervativna Hrvatska, da su izabrali suverenisti. Njezina pobjeda je bila itekako tijesna i svi smo mi radili za nju da smijenimo gospodina Josipovića. Nažalost, ona je to zaboravila. Kolindino inzistiranje na druženju s Vučićem komentirala je i čelnica Udruge ratnih udovica Rozalija Bartolić. Pa to je tužno žalosno da ona nakon takvog iskustva kojeg smo imali s dolaskom četnika u Hrvatsku bi ponovila isto to. Ne znam s čijim mozgom razmišlja, ali ja vjerujem u Boga i u hrvatski narod da ona nama više ne bude predsjednica i neće imati prilike ga više ugostiti u Hrvatskoj. Kolinda je zbog Vučića ratnu udovicu Rozaliju Bartolić, hrvatske branitelje i stradalnike, prije godinu dana nazvala marginalcima. Ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili s rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Ratne udovice predsjednici uvredu do danas nisu oprostile. Dolaskom njegovim u Zagreb, u Hrvatsku, mi smo se jednostavno osjetili poniženo i mogu reći pa ponovo možda pokoreno. Iako Kolinda ustraje na politici prijateljstva s Vučićevom Srbijom, ratne udovice smatraju da njegov posjet Zagrebu, hrvatskom narodu, nije donio baš nikakvu korist. Samo ponižavanje i samo jednostavno tu smo si dali još jedan šamar. Kolinda se ozbiljno nada drugom predsjedničkom mandatu, a jedan od prvih poteza ukoliko pobjedi bit će uzvratni posjet Beogradu, gdje je Vučić već obećao crveni tepih i najviše državne počasti. U takvoj politici Kolindu, pored Mate Granića, najviše podržava Vladimir Šeks, koji je u povijest ušao sa sramotnom izjavom tijekom lova na generala Antu Gotovinu. Identificirati, otkriti, uhititi, transferirati. Šeks je svojedobno javno podržao i predsjedničku kandidatkinju HDZ-a Jadranku Kosor, koja je na izborima 2004. doživjela totalni debakl. Gospodine Sačiću, smijali ste se sad ovo za Šeksa, s obzirom da je Šeks kod kolege Bage podržao Kolindu Grabar-Kitarović na sličan način kao Jadranko Kosor 2004. godine. Tako će i završiti. Mislite da će isto završiti? Tako će završiti, jer apsolutno je sigurno. Ove analize što je gospodin Kovačević iznio su za mene apsolutno prihvatljive i vjerodostojne. Zrinjevačka skupina koja tvori, znači, jedan gremi, mogu bi reći anacionalan, nehrvatski i koje ne štite hrvatske nacionalne interese, u koji spadaju glavni mentor Budimir Lončar, a onda svi epigoni, odnosno svi ti kreatori od Sanadera, Mate Granića, a njihovi učenici su svakako i gospođa Kolinda i aktualni kandidat, danas smo vidjeli, najinteligentniji Milanović, su na jednoj strani, možemo reći, koji ne štite i nikad nisu štitili hrvatske nacionalne interese, a na drugoj strani je hrvatski narod i naš suverenistički kandidat, gospodin Miroslav Škoro. I samo neprijatelji Hrvatske, ne vjerujem čak ni neupućeni, jer nakon ove izjave Milanovića svakom neupućenom će doći do znanja da nije pametno i nije normalno zaokružiti čovjeka koji za sebe kaže da je nepošten. Odnosno da je glup. Prema tome, to su oštre izjave, ali su one istinite. On je sam, meni je to dozvoljeno samo sebi to etiketu staviti.
stavio na leđa. Znači, ti ljudi su u dalekoj manjini u Hrvatskoj. Mi jesmo detužmanizirani, međutim, tih detužmanizatora je 20, 21, 22% i to je još predsjednik Tuđman detektirao. Nasuprot toga je hrvatski narod 80% i mi ćemo pokazati našu snagu. Vjerujte, imamo kandidata, Hrvatska se može okrenuti u pravom smjeru, u prvom koraku na Pantovčaku, u drugom Hrvatskom saboru. Dajte mi samo recite, jeste još osjećate i nakon suverenističkog uspjeha na europskim izborima gdje ste postali treća snaga, marginalcima? Jer gospođa Grabar-Kitarović nazvala je ratne udovice, a ta je udruga isto dio platforme Hrvatskih suverenista, marginalkama. I ona nije nakon toga povukla ovo sa Vučićem, nego kaže i opet bih to ponovila. Znači li to da bi ona opet ponovila to da ste vi marginalac, ratni general koji je eto bio i u zatvoru zbog borbe za slobodnu Hrvatsku? Pa, na osobnoj razini ja više nju ne shvaćam. Ja od tad ne shvaćam nju ozbiljno, niti ju doživljavam kao predsjednicu, niti ju je kao predsjednici izražavam javno poštovanje. To je, jer ako vas neko tako ponizi, uvrijedi, omalovaži, onda nije zaslužila biti ona mojom predsjednicom, a hrvatski narod će, vjerujem, to i pokazati na sljedećim izborima. U svakom slučaju, ona je sama sebe dezavirala, ali ne samo sebe, nego politika koja nju podržava od gospodina Plenkovića, kako se ona naglo okrenula još do tog doba i koliko toliko eto, razmišljala i o Lukavo, i o Istanbulskoj, i o Marakešu, i o referendumskoj inicijativi, ali kasnije, kada je taj nagli zaokret na Pantovčaku došao, kada je odletio tako nehumano i necivilizirano i nehrvatski admiral Domazet, a uletile neke druge savjetnice koje ne poznamo. Evo, jedna je osim, imamo dvije, jedna je za Dubrovnik govorila da praktički nije hrvatski, a druga je bila u dopisništvu, čini mi se, HRT-a ili nešto tako, dubrovačkom, kad je umro pokojnik predsjednik Tuđman. Jedna od Kolindinih savjetnica je rekla da napokon ustaše odlaze. Pa mislim, shvaćate o čemu se radi, s kojim ljudima se ta gospođa na Pantovčaku okružila nakon predsjednika Tuđmana. Znači, to je kontinuitet. Mesić, Josipović, Kolinda Grabar-Kitarović, ne vjerujemo apsolutno, ali ne daj Bože moramo to ovako vizualizirati, ne daj Bože Milanović, to je sve ista protuhrvatska priča. Dragi prijatelji, građani, branitelji, Hrvati, svi oni koji ste mladi, stari, nemojte to dozvoliti. Sjetite se da smo 90. godine bili u teškoj situaciji, obranili smo svoju suverenost, nezavisnost, obranili smo hrvatsku slobodu, živote, zdravlja, ljudi. Možemo to opet učiniti sada, bez puške u ruku, ali moramo izaći svi. Pokazali ste da možete, suverenisti su na neočekivano mimo etabliranih snaga postigli uspjeh. Takav uspjeh možemo sada ponoviti sa našim kandidatom neovisnim gospodinom Miroslavom Škorom, koji je častan, hrabar, pošten, emotivan, hrvatski čovjek, domoljub, katolik, sve ono što ga čini vjernik, hoću reći, ne katolik, nego vjernik, koji ima svoje vrednote, koji nikad nije pogazio i nema nikakvog razloga da ih u uredu predsjednika gore na Pantovčaku pogazi, za razliku od gospođe Kolinde. I to je moja. Gospodine Kovačeviću, idemo sad redom. Ja se trudim da jednako govorite, jer gledatelji to i očekuju. Najbolje je bilo, ko kad je Rojs u studiju, da se ja dignem, odem i samo reklame najavim, ali nema veze. Kad gospodin Šeks kaže Kolinda će pobijediti. Dobro, tako je isto rekao nešto da, još što je vrlo znakovito, da bi se tu mogle pojaviti nekakve situacije, nekakve snimke, nešto je u tome da, govorio. Da, i to je isto zanimljivo, vrlo zanimljivo govorio, da. Zapravo, opet je govorio da on je navukao da novinare da sad idu u potragu za mogućim kompromitantnim materijalima. Mislim, nije joj baš s tom izjavom učinio neku uslugu. To su one stare, neke bi rekli, ne mislim sad, ne znam, ja bi rekao, to su mislio, one ala sova fore, sovine fore. Da. Što vi mislite o tome kada Šeks podrži Jadranku Kosor, pa ona doživi debakl, a sad kaže Kolinda će pobijediti? Pa gledajte, ono što je general Sačić lijepo... Mislim, ona ima potporu Šeksa. Mi smo ta nova snaga, suverenisti, a tako će biti i kandidat naroda, gospodin Miroslav Škoro. Ta nova snaga koju je hrvatski narod tražio,
Hrvatski narod se probudio i on hoće korenite promjene. Znači, hrvatski narod više ne može vjerovati politici koja je ista. I to su te stvari koje će se napraviti i to ne može više niko zaustaviti. Niti mediji, niti kolumnisti, niko više. Evo samo posjetimo naše recimo gledatelje, šta je naša predsjednica obećala sve da će napraviti kad je dobila mandat. Prvo je rekla, iskoristit ću svoju ustavne ovlasti sazivanja tematskih sjednica vlade. Svoj ured s Pantovčaka preselit ću u Visoku ulicu kako bi bila bliže građanima. Hrvatska u mom mandatu će postati najbogatija zemlja Europske unije pa i svijeta. Bože. Četvrto, stalno ću lupati šakom po stolu što će rezultirati dalekosežnim reformama. Dalje, Hrvatsku ću maknuti iz regije. Pa je dalje rekli. Narešto je, iz regiona. Da, iz regiona. Zato se našla Svučića. Obećanje da će zaustaviti iseljavanje mladih, da će riješiti pitanje blokiranih, da će riješiti pitanje ovrha. Evo, i da će pomilovati je, generale. Da, da. To, i, evo, to je sve. Nije pomilovala ni jednog. Znači, to je taj dio obećanja što je dala. Govorimo, znači, realno. Istina, mora se priznati okay, da ajde, bile su neke dobre inicijativa. Samo se, malo. Da. Evo, sad ću ja braniti da. Gospođu. Ne, imam ja i dobrih. Maknula je Tita da. I odlikovala je Nikolu Štedula. Da. I poslala je svoje izaslanstvo po prvi puta na jamu Jazovka. Da. Ali to nisu nekakva, to nije program, to su dobre geste, ali nakon toga je odmah kompenzirala pajmo Šuma Brezovica, pajmo kod Pupovca, pajmo kod Porfirija, pajmo s Vučićem. I zapravo je poništila sve ovo. Dakle, ona je na jednoj politici dobila izbore. A nakon toga, kad se priklonila politici Andreja Plenkovića i njegovog vodstva HDZ-a, ona je izgubila svoj legitimitet. A ko je prava? A to su nama najviše rekli, jer mi smo bili prisiljeni u kampanji, jer smo bili blokirani, samo smo imali, hvala Bogu, podršku od vas i za jedan televizije. Mi smo morali ići među građane, što je dobro ispalo. Išli smo po sajmovima i razgovarali smo i ljudi su nam govorili da ne mogu vjerovati da je to ista predsjednica za koju su oni glasovali 2014. i da i koja, predsjednica koja sad vuče te i takve... Zamislite, mislim da je za sve Duju, nemojte me uzeti, ne znam koji datum. Ona je išla peristilom, čak su je dobacivali da. Ružno što ne treba. Dobro, i ona treba, dama, ona je dama, tako je, ali prije godinu dvije je dobivala ovacije, sad više nema ovacija tamo gdje dođe. Pa nema nigdje ovacija. Imala je, kaži mi, dobre stvari. Ova moramo biti džentlmen. Ja Balta, sam protiv Baltik, Jadran, Crno more. To je dobra inicijativa što je vlada zaustavila. Imala je ono otvaranje privremenih ureda. Susret sa Putinom. Imala je dobre stvari. Dalje, krenula je da se rješava loše stanje u Hrvatskoj vojsci. Znači, moramo reći, ali na kraju, sve kad je prihvatila politiku Andreja Plenkovića, kao službenu politiku, koja je ista politici Zorana Milanovića, i ona je postala Sivilo. Ono suprotno što je narodu obećavalo. Ajmo sad vidjeti jednu manipulaciju, pa ćemo i to komentirati. Kampanja je već krenula, predkampanja je krenula. Nisu ni svi kandidati službeno proglasili svoje kandidature, a već idu podvale. Interesantno je da postoje mediji koji su bili na strani Ive Josipovića u onoj kampanji, a ovoj su na strani Kolinde. Jedan takav medij je potpuno neprofesionalno prenio izjavu gospođe Ruže Tomašić da bi ona u drugom krugu kao podržala između Milanovića i Kolinde Kolindu, iako je gospođa Tomašić rekla, ali u drugi krug, ono, zares, ali u drugi krug neće biti potrebe za time, jer u drugi krug ulazi pobjednik, a to je Miroslav Škoro. Sada ćemo otkriti jednu ekskluzivu, vidjet ćete tko je prvi čestitao Ruži Tomašić na tome što je osvojila 70.000, znači najviše glasova, i vidjet ćete koga bez ikakvog muljanja i pisanja tamo po nekakvim novinama podržava Ruža Tomašić. Bila sam iznenađena i bila sam sretna jer me upravo gospodin Škoro nazvao i čestitao mi je na uspjehu i rekao je da Hrvatska ide u pogrešnom smjeru i da Hrvatsku treba vratiti, da Hrvatsku zapravo treba vratiti Hrvatima. Ja sad gledam sve koji govore da će se kandidirati ili koji misle na kandidaturu. Ako kojim slučajem, to još ne znam, ali ako se kandidira slučajno Miroslav Škoro, moj glas ima 100%, a vjerojatno je i svih suverenista.
Ja vjerujem da će Miroslav Škoro ući u drugi krug, pogotovo što je predsjednica neku večer na televiziji rekla da joj zamjeraju što je pozvala Vučića i da bi ga pozvala opet i da će ga opet pozvati. Ja mislim da se to puno ljudi zamjerila s tim i da puno ljudi koji su mislili da će joj dati glas nakon toga neće. Jer mi znamo da od onog posjeta nije bilo ništa. On je cijelo vrijeme pravio budale i od Plenkovića i od predsjednice, a nikakve koristi od toga nije bilo. Jednostavno nismo zadovoljni. Očekivali smo jedno od predsjednice, ona je radila nešto sasvim drugo, odmaknula se od svega onoga što je obećavala. Su to njima ostavljam da li jesu ili nisu, da li su izvrnili ili nisu, ali Bože moj, ovo je mala država, sve se ubrzo sazna. Ništa se ne može ovdje kriti. Ja mislim Škoro, jer Kolinda je pokazala što je imala, pokazala je da nije dosljedna, da je često puta mijenjala mišljenje, pokazala je da ima savjetnike koje ne bi trebala imati. Gospodin Škoro je školovan čovjek, to nije nekakav čovjek sa ulice, to je školovan čovjek, nije čovjek koji treba zaraditi koju kunu, pa evo, ovo će biti možda najbolji mogući način, zapravo njemu ovo ne treba, ali vjerujem radi svoje obitelji, radi Slavonije da će on ipak se kandidirati, bar se nadam da će se kandidirati i da će dati sve o sebe, kažem, da se Hrvatska ponovo vrati hrvatskom narodu. Gospodine Sačiću, evo, ima podvala, ali ima i bujica koja snimi gospođu Ružu, pa onda ljudi čuju šta žena kaže, a to šta je tam neko negdje napisao, o tom potom. Izvrsna naša Ruža, Ruža Hrvatska, govori ne samo u ime svih suverenista, ona govori u ime hrvatskog naroda. To što, sve što je rekla, pa vidite koliko je to jednostavno, razumljivo svakom čovjeku, i onom našem vinogradaru, našem prijatelju, ribaru. I visoko obrazovanom čovjeku, svakom mladom, starom, Škoro je taj čovjek koji će Hrvatsku izvest u red država u kojoj će se nešto dobro i na korist hrvatskog naroda promijeniti. Škoro proizvodi i vina. Sad ću vas navući na tanak led. Gospodine Sačiću, i vi proizvodite vina. A tu ću biti malo zapušan. Pustite sad, ko ima bolje vino? Čija je graševina bolja, Škorina ili vaša? Pa on ima Škoro, ja sam to pročitao, tu ima, dao mi je, Bogu hvala, dao mi je onu butelju svoju i ja sam ju sa svojim prijateljima s ponosom pokazivao. Jedan je pročitao, pa šta je ovo, Škoro vino? Pa rekao, ne Škoro vino, nego Škoro vino. A onda smo probali, ajde. Sreća, dobro. Pa on nije Zagorac, jer on se kao Slavonac imotskih korijena ne bi naljutio. Moram reći da ima kvalitetno vino. Vi ste poput mog starog i da vama neko kaže da imate loše vino, vi bi se sad digli iz studija i otišli. Učemo stat, ne bi o vino, ipak sto osobne teme. Dobro. Gospodine Kovačeviću, ajmo sad ozbiljno. Zoran Milanović je za zagovornik parlamentarnog sustava i on smatra da predsjednik treba biti fikus, on želi spavati do podneva i biti fikus. I okej, to je njegovo pravo. On želi ići na Pantovčak da bi se gore uhljebio i mogao spavati do 12, letiti okolo službenim avionom. Njegovi motivi su nam jasni, oni su sasvim osobni. Međutim, treba li Hrvatska možda tražiti novu republiku? To govore mnogi komentatori, jer vidimo u sustavima koji su ili polupredsjednički ili predsjednički, to su uspješne države, Trumpova Amerika. Macronova Francuska, svi znamo za Macrona, niko ni ne zna ko je predsjednik francuske vlade. Putinova Rusija. Možemo sad nabrajati dalje, ako baš hoćemo, ja, ni vi, ni Sačić, ni bilo tko u Hrvatskoj normalan, ne voli Vučića, ali i Srbija je predsjednička država na neki način. I sad se postavlja pitanje, treba li zapravo Hrvatsku vratiti onih 10 uspješnih godina, a jedinih 10 uspješnih hrvatskih godina je bilo 10 Tuđmanovih godina, treba li Hrvatska porazmisliti o polupredsjedničkom sustavu koji se sutra može realizirati tako što, na primjer, neki novi predsjednik traži raspisivanje referenduma i narod na referendumu može reći mi želimo polupredsjednički sustav. Meni je jasno da HDZ i SDP u parlamentu nikad to ne bi dopustili, ali imamo referendum. Prvo što treba reći da se naši gledatelji posjete. Ko je spasio vladu Plenkovićevu
Spasio je predstojnik Milanovićevog ureda. Ko danas čini vladajuću većinu? Ajmo imena. Sauha. Ko danas čini vladajuću većinu Plenkoviću, iako su oni kao u Bandićevom klubu, ali njima upravlja Andrej Plenković, čine ministri iz Milanovićeve vlade. Tako. Milanka Opačić. Tako je, Milanka Opačić. Prema tome, narod sve to zna. I narod je svjestan jedne činjenice. A to je da se potiho priprema velika koalicija, kao što je u Europskom parlamentu, jer su svjesni da suverenisti iz dana u dan rastu i da idu na pobjedu na parlamentarnim izborima i na krilima uspjeha našeg kandidata, odnosno neovisnog Miroslava Škore, koji hoće napraviti korijenite promjene, što ću vam najbolje reći. Potrebne su korijenite promjene ovoj Hrvatskoj da bi se mladi vratili natrag, da bi Hrvatska bila uređena zemlja, da ovdje ne bi bilo jedino organizirano kriminal i korupcija, da se zna da institucije rade svoj posao, a mi u svojoj platformi koju ćemo predstaviti cjelovito imamo odgovore na sva ta pitanja, a u ovome dijelu reforme pravosuđa svakako imamo i ovu temu vezano za ustrojstvo same države, jer je vidljivo da mnoge stvari u ovoj državi ne funkcioniraju, da je izvršna vlast upletena u sve, da ni jedna krupna afera nikad nije riješena, ni će biti, i zbog toga narod traži te korenite promjene i tu je potrebna ta simbioza predstavnika suverenista kao predstavnika naroda i budućeg predsjednika Miroslava Škore kao isto predstavnika naroda, da naprave ono što narod traži, da se Hrvatska konačno bude po mjeri hrvatskog čovjeka, uređena država i da se zna šta se hoće i da se zakoni donose u ime hrvatskog čovjeka, a u ne ime interesnih skupina. Da vidimo kad govori Kovačević o velikoj koaliciji na dijelu. Zapravo imamo mi još jednu fotografiju, režija će sad pokazati. Dragi gledatelji, vjerovali ili ne, Andrej Plenković poslao je vijenac na Sutjesku. Jučer je na Tjentištu, molim režiju sliku, obilježena 76. obljetnica takozvane bitke na Sutjesci, zapravo velikog poraza jugoslavenskih komunista i partizana. I Plenkovićev izaslanik tamo je bio ovaj lijevi, Tomislav Ivić. Molim režiju, držite fotografiju. Dakle, on je hrvatski branitelj. Bivši ministar hrvatskih branitelja. On je i državni tajnik Ministarstva obrane. A ovo desno je Plenkovićev vijenac u takozvanoj dolini takozvanih heroja, na kojem piše Andrej Plenković u spomen na heroje Sutjeske. I sad, generale Sačiću, rame uz rame sa Ivićem kao izaslanikom Andreja Plenkovića stajali su drugovi Arsen Bauk i Ostoja Ranković. Evo, to je što je gospodin Kovačić rekao, to je već, možemo reći, formalno koalicija SDP-a HDZ-a na dijelu, ali to je jedno od najvećih moralnih posrnuća i političkih i zapravo univerzalnih ljudskih, što se nas Hrvata tiče od samostalnosti Hrvatske države od 90. na ovamo, ovaj vijenac na Sutjeski, a istodobno veličanje zvijezde petokrake i osporavanje heroja domovinskog obrambenog rata, heroja HOS-a i njihovog slogana za domovinu spremni, za dom spremni, gdje je osobno gospodin Plenković intervenirao u tu takozvanu komisiju bivšeg, odnosno akademika Kusića, gdje je zapravo osporavao zasluge hrvatskih heroja domovinskog obrambenog rata, heroja HOS-a, da se oni da ističu svoje oznake, svoje obilježja, svoje herojstvo, a veličao zvijezdu petokraku, znači već tad je znao da će vijenac na Sutjesku radi pomirbe sa SDP-ovim komunistima, a koji dan danas, zato kaže da je moralno prosrnuće, nisu se odredili, nisu se niti moralno osudu dali, niti kaznenu pravnu, političku zločina nad Hrvatima, Blajburgu, Hudojami, Macilju, 450 imamo gospodin naš Slovenac, Leljak jasno argumentirano govori da je 500.000 Hrvata pobijeno u kratkom periodu, 2 tjedna nakon završetka Drugog svjetskog rata. Komunisti, partizani su ih pobili, niti su se o tome ikada SDP partija očitovala, a sada vidimo s ovim vijencem na to gospodin Plenković u ime čega? U ime hrvatske vlade, u ime HDZ-a
prekriva, drugi puta ubija sve te nevine žrtve Hrvatske kojima je bez suda su pobijeni, a one žene i dječicu i starce u Hudoj Jami živo zazdane nećemo spominjati. Sramite se svi koji sudjelite, vi hrvatski prijatelji, ratnici, kolege koji ste u ADZ-u, okrenite još večeras leđa Plenkoviću. Ovo je nedostojno, ovo je izda Hrvatske države, ovo je izdaja svih načela i na kojima počiva ova Hrvatska država domovinsko obrana do rata. To je ono zašto predsjednik Tuđman nikad se nije zalagao. On se zalagao za pomirbu, ali na istini. A ovo je prešućivanje grozne ratnozločinačke zvjerstava, a priklanjanje takozvano antifašističkoj, komunističkoj, partizanskoj istini kojoj smo 50 godina bili izloženi pranju mozga. Danas nastavlja to Plenković kroz HTV, kroz medije, kroz politiku, kroz diplomaciju koju nismo dotakli, koja ništa ne radi na zaštitu nacionalnih interesa. Zato moramo, dragi Hrvati, dići se i glasati za Škoru u prvom koraku, a u drugoj fazi za suvereniste i Hrvatski sabor, okay, vratiti Hrvatsku Hrvatima. Okay. Gospodine Kovačeviću, spominje Sačić HDZ. Danas je 30. obljetnica osnutka HDZ-a. Prije 30 godina ja sam bio član HDZ-a i dočekao Tuđmana u Varaždinu u veljači, inače, 90. godine. Nebitno. Bitno je da HDZ-ovci, dajte još jedan put vijenac, 30. obljetnica HDZ-a, da vidimo gdje vijenac šalje Plenković, dragi HDZ-ovci, jer većina HDZ-ovaca, članova običnih, su pošteni ljudi, ali dajte mi recite sad, Pero, kako je moguće da nitko danas sigurno na svečanoj akademiji povodom 30. obljetnice HDZ-a misli da je neko prigovorio Plenkoviću za ovaj vijenac? Ne vjerujem. Niti hoće. Ma nije. Neće njemu niko ništa prigovoriti dok ne izgubi parlamentarne izbore ove ili iduće godine. Dok su pitanje na vlasti šute, hoće. Tako, to je vjerojatno. A ovo što je rekao general Sačić, to je istina. I dajte jedna još... je stvar što misli vodstvo, a druga je stvar što misli članstvo. Da, i treća što misli narod. Ali, tako ali je, to je najvažnija je... nama što narod misli. Ali oni će sad reći, znate, tamo su poginuli Dalmatinci, ali onda ne, Hrvati... Samo... Mogu im je u Zagrebu položiti ali, vijenac. Ali ne, radi se o tome. Ovo je samo dokaz onoga su... što narod već je prepoznao da oni ali... idu stvarati veliku koaliciju. Tako, evo, ima je još jedna druga stvar. Ako je Tito poslao na Sutjesku Hrvate iz Dalmacije da izginu, pa zašto onda slave Tita? To je pravo pitanje. To je sve šizofreno, gospodine. To je sve šizofreno, slažem se. Narod je tu njihovu politiku prepoznao, nema razlike, kažem. Ali Škoro je rekao zato da on ne bi micao ploču HOS-a. Što vi kažete? Kao Boga blagoslovio. Kako micati? To je spomen na poginovne bojovnike koji su se poginuli i borili se za ovu Hrvatsku. Domovinskog rata. Ko ima to pravo u Domovinskom ratu? Ko ima to pravo napraviti? Znači, ko može napadati te bojovnike HOS-a koji su poginuli, dali su svoj život u Domovinskom ratu za ovu Hrvatsku i sad će neko se javiti i njemu smeta. Pa to je tvoj problem što ti smeta. To nije naš. Di si bio kad je trebalo biti, a bojovnici su bili. Pa nismo ustašku državu stvarali, nego Republiku Hrvatsku. Tako. Jasno je, demokratsku. Izbacujem reklame, osim reklame Hrvatskog tjednika, molim režiju da pusti samo reklamu Hrvatskog tjednika. Sada druge izbacujemo, ali nemamo vremena. Eto nas natrag u studiju, s nama su Željko Sačić i Pero Kovačević. Gospodine Kovačeviću, slogan HDZ-a pod Plenkovićem je vjerodostojnost, a slogan u kampanji Zorana Milanovića je predsjednik sa karakterom. Možete li mi ovako, kao jedan čovjek koji to vrlo vješto analizira i komentira, možete li mi malo usporediti ta dva slogana? Pa gledajte, ne znam šta je vjerodostojno u politici Andreja Plenkovića i njegove vlade, također ne znam šta je karakter u ovoj kandidaturi Zorana Milanovića, ali smo sve rekli kakav je bio najlošiji premijer, da je sam rekao da nikad se ne vidi, dobro, i neće biti predsjednik. Prema tome, tu je stvar jasna, oni koriste laž kao sredstvo političkog manipuliranja sa narodom. To je stara i poznata stvar u medijima, u novinarstvu, kad se laž koristi
koristi kao sredstvo za političko manipuliranje narodom. Prema tome, ali to više neće imati nikakvu ulogu, niti tu mediji, niti njihovi novinari, niti kolumnisti mogu bilo šta napraviti. Hrvatski se narod probudio i dosta mu je takve politike. Sve to isto gnjezdo. Da se mi razumemo. I Plenković, i Kolinda, i Milanović, i Mate Granić, i Sanader, i Budo Lončar. Pa taj Milanović se danas usudio reći još jednu stvar, dragi prijatelji, Hrvati, Hrvatice, građani Republike Hrvatske, svi nacionalnosti, da njega ne interesiraju ograde niti žičane prepreke na hrvatskoj granici. Pa o čemu ti to, Milanoviću? Jesi ti branio hrvatsku državu da tebe sigurnost građana ne interesira? Nacionalna sigurnost, cijeli taj Balkan strepi od tih ilegalnih izbjeglica. Ma nisu to više izbjeglice, to su ko zna ko su. Bosna više grca, ona ne može izdržati, Bihačka, Sazinska krajina je sva premrežena razno raznim i bolestima i nesigurnošću, a on danas ležerno kaže da njega to ne interesira. Šta to znači, Milanoviću? Da ćeš ti u svoju kuću pustiti te potencijalne teroriste, te ljude koji nemaju interes dobrog da unaprijede Hrvatsku. Znači da on se stavio na stranu čega? Globalne nesigurnosti. A moj, naš suverenistički interes svih poštenih Hrvata da poput Orbana, poput Slovenaca, poput Talijana, poput svih odgovornih samosvjesnih država, Trumpa i naroda zaštitimo, pa ako treba i vojskom, i žicom, i preprekama, i specijalcima, i pričuvnim sastavom, svime što treba zaštitimo hrvatski narod i sigurnost i imovinu. A ti, Milanović, ih dovedi u svoju kuću. Za nju si odgovoran. Idemo sad vidjeti što je rekao narod. Mateja Jozilić pitala je građane Zagreba jedno pitanje. Pitala ih je Škoro ili Kolinda. Neki su bili i za Milanovića. Kolinda ili Škoro? Tko bi bio bolji izbor za predsjednika? Pa ako kažem Škoro, onda će me svi prozivati kao desno, ali aktualna predsjednica je napravila jako puno grešaka koje hrvatski narod zapravo ne bi trebao zaboraviti, ani marginalizirati kao što je ona marginalizirala skupinu braniteljske populacije. Škoro. Aj Kolinda, pošto je ženska. A Škoro valjda bolje pjeva od Kolinde. Kolinda ili Škoro? Tko bi bio? Škoro, u svakom slučaju Škoro. Ona je svoje rekla što je imala, ona izdala koga je mogla, mene osobno, a Škoro je ono, bar za sad govori ono što želimo čuti, a tako i ona govorila, međutim on mi djeluje malo ozbiljnije i malo manje podložan utjecaju sa strane, tako da ja i moj krug definitivno Škoro. Škoro. Tu su negdje. Pa ajme, nek bude Škoro. Pa da. Po meni Zoran Milanović. To ne treći. Pa ja ipak mislim da bi bio bolji Škoro jer ona nije dosljedna sebi i samo obmanjuje javnost. Škoro. Kolinda ili Škoro? Ko bi po vama bio bolji predsjednik? Pa navikao sam na Kolindu gledati, jednako malo je zgodnija i prije bi nju uzeli Škoro. Kolinda je ne znam zašto. Znaš, je žensko, ali opet kaj ja znam. Milanović. Možda Kolinda. Kolinda ili Škoro? Tko je bolji izbor za predsjednika? Ejoj, dosta teško pitanje. Pa malo za promjenu Škoro. Ja mislim da bi neke napravio možda. Škoro, za predsjednika. Zaboravite Kolindu. Zaboravite je totalno. Ono samo za sebe misli, ništa više. Eto, narod se prevarit ne može. Ovo nije reprezentativna anketa, ali metodom slučajnog uzorka Mateja je utvrdila da je zapravo većina Zagrepčana za Škoru, pa na drugom mjestu je Kolinda Grabar-Kitarović, na trećem Zoran Milanović. Hoće li tako biti u prvom krugu predsjedničkih izbora, gospodine Kolinda? Hoće 100% biti, jer gledajte, objektivno Zoran Milanović će se možda boriti oko 300-400 tisuća glasova da dobije i to će se boriti sa Kolakušićem, a što se tiče Miroslava Škore, znači tu možemo računati najmanje 500-600 tisuća glasova da će dobiti u prvom krugu. Pitanje je koliko će dobiti predsjednica, mislim da bi mogla proći kao Jadranka Kosor.
S time ćemo i završiti, gospodine Sačiću. Počeli smo s Perom Kovačevićem. Zapravo, počeli smo s vama, je li tako? Da, s njim. Moramo budući predsjednik, Bogu hvala, u to vjerujemo, tome se molimo. I svi Hrvati na izbore, kad dođe vrijeme, zaokružite ga. Eto, nije čovjek još ni najavio kandidaturu, a predkampanja je već počela u medijima. Tako rade i sa Kolindom, tako rade i sa Milanovićem, koji je doduše danas najavio kandidaturu. Imamo još jednu sliku, dajte da vidimo. Objavio je danas Dnevno HR. Ima i Milanović svoje medijske poluge. Sada ćemo vidjeti fotografiju snimljenu danas. Je objavljeno danas. Dnevno HR je objavilo, evo, Zoran Milanović, Aleksandar Stanković zajedno piju kaficu. Što vi kažete, gospodin Sačić? Pa, očekivano, Bogu hvala, to je još jedan ponder u porazu njegovom. Jel koga Aleksandar Aco Stanković sa tezom o građanskom ratu u Hrvatskoj, sa promoviranjem velikosrpske ideologije protu Hrvatske podrži, tog Hrvati sigurno neće izabrati. S time ćemo i završiti. Gospodin Pero, hvala vam lijepa. Gospodine generale, hvala i vama. Čas mi je. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u srijedu u još jednoj bujici, kada ćemo malo detaljnije analizirati neke izjave iz prošlosti i sadašnjosti Zorana Milanovića. Doviđenja.